i sestre, da bismo biskupu našemu Čirilu iskazali posebnu počast, da bismo počastili njegov život i njegovu smrt, stojimo ovdje nad njegovim grobom i upravljamo svoje oči na križ Isusa Krista. I vjerom koja traga govorimo, ovo nije svršetak jer naš Bog je Bog živi. Mrtvo tijelo odlazi, ali ostalo nam je ime našega biskupa Čirila. Spominjemo ga s poštovanjem i molimo Gospodine Bože, sjeti se njegova imena po kojem ga prepoznajemo i sada, tako dugo nakon njegove smrti, imena što si ga ti upisao u dlan svoje ruke, u znak naše nade, da će Bog i njemu biti milosrdan. Svetoga. Amen. Ja sam uskrsnuće i živo. Zarobljena zamkom smrti, preporodio pranjem u kupelji vode. Ti si htio da Gospodin naš Isus Krist, prekinuvši zamke paklene, ustane od mrtvih vjernima na spasenje. Pogledaj, Gospodine, milosrdno na ovaj grob i daj sluzi slugama svojim koji u njemu počivaju snom mira, da jednom uživaju puninu uskrsnuća s blaženicima i svetima Tvojim. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grišnike, sada i na čas smrti naša. Amen. Tvoji dani, Bože, ne znaju svršetka, Tvome milosrđu nema mjere. Ne prestano nas podsjećaj da nam je život kratak, a smrt uvijek neizbježna. Neka nas Tvoj sveti duh provede ovim svijetom u svetosti i pravdi sve dane našega života. Daj da Ti na zemlji služimo u zajedništvu s Tvojom crkvom, u pouzdanju čvrste vjere, u utjehi svetoga nadanja i u savršenoj ljubavi sa svim ljudima, te onda sretno stignemo u Tvoje kraljevstvo, u općinstvo svetih. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Pokoj vječni daruje mu Gospod.